danas smo se ovdje okupili da potpišemo ugovor sa tri poslovne banke za kreditiranje stočarske proizvodnje u 2022. godini. Evo danas, nakon što ovo potpišemo, mi ćemo odmah i raspisati javni poziv za kreditiranje stočarske proizvodnje u 2022. godini. Korisnici kredita mogu biti poljoprivrednici sa područja Bjelovarsko-bilogorske županije koji su upisani u registar Agencije za plaćanje u poljoprivredi. Namjena kredita je nabava rasplodnih junica i grla za tov junadi, svinja, ovaca i koza. Najniži pojedinačni iznos kredita koji se može odobriti iznosi 36.000 kuna, a najviši 250.000 kuna. Kamatna stopa iznosi najviše do 3,55% godišnje. Isto tako važno je za napomenuti da Bjelovarsko-bilogorska županija subvencionira 1,8% kamata godišnje i da će ovaj javni poziv koji ćemo mi danas objaviti nakon potpisivanja ovih ugovora sa poslovnim bankama biti otvoren, znači, od danas. Evo, to su neke najbitnije stvari. Thank you.